đuveč sa piletinom sastojci potrebno je dva bataka sa karabatacima, pet srednja krompira, dva manje šargarepe, 1 glavica crnog luka, 50 g pirinča, dva čena belog luka, dva kašičice aleve paprike po ukusu so po mleveni, biber suvi, biljni začin list peršuna, nekoliko kašika ulja priprema u odgovarajući sud, na ulju propržite sitno seckan crni luk i šargarepu isečenu na kolutove pa nakon nekoliko minuta dodajte krompir isečen na komade i opran pirinač. Sve zajedno promešajte pa dodajte so, biber, suvi začin i alevu papriku. Sve izručite u vatrostalnu posudu, nalijte vodom da ogrezne, a zatim dodajte seckan beli luk i odozgo poređajte batake i karabatake. Pokrijte folijom i stavite u rernu da se peče oko pola sata na 200 stepeni, a onda sklonite foliju. Pospite seckanim peršunom i pecite još 10-15 minuta te, dok meso ne bude ispečeno i pirinač ne omekša. Jelo poslužite toplu u salatu po vašem izboru. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.